smo devetočlana porodica Kostadinović. Roditelji smo sedmoro djece, od sedmorove dvoje bolesno boluju od mišićne distrofije tih dišen. Totalno su nepokretni obojica. Imamo problem već godinu dana s kojim se borimo. Kuća u kojoj živimo iz 12 godina nije u našem vlasništvu. Čovjek je došao prije godinu dana i rekao nam je da imamo rok dana da se snađemo za neki smještaj. Međutim, mi nemamo ništa svoje, ni plac, niti ništa svoje, apsolutno. Od tog dana počela je borba. Nema gdje se nismo obratili bilo kojoj instituciji, od državnog vrha pa dalje. Grad Banja Luka nam je... Obećali su nam alternativni smještaj u Kuljanima, jednu devastiranu kuću i oko toga je već borba neko vrijeme. Gdje su nam od sjednice do sjednice, kako se to već zove, govorili da zasjedaju i da po toj, kako su to, te tačke ili kako su to? Skupština grada. Međutim, ja sam juče nazvala opet tamo te ljude koji radi na tem slučaju i rekli su da sjednica opštinska neće da zasjeda do oktobra mjeseca. A nama je ostao rok od još 10 dana da napustimo kuću. Gazde dolazi iz Amerike i hoće da ruše ovu kuću i prave novu i useljavaju ovdje, to jest od gazde roditelji. Tako da mi za 10 dana svi moramo napolje, a ne znamo gdje ćemo. Svi su nam nešto izobećavali u zadnjih godinu dana, znači svi nadležni, svi ti policari, kako se oni zovu, kako se to kaže, te institucije od gradonačelnika pa nadalje i sve ostalo na pustom obećanju, u prijevodu bit će i evo na kraju sad kao sjednica zasjeda u oktobru mjesecu, mi do oktobra možemo biti samo negdje u nekom šatoru ili ne znam nija gdje. Znači moji roditelji nemaju novca da plaćaju bilo kakvu vrstu stanarne i niko neće ovoliko djece pod kiriju, nema šanse. Mi stvarno ne znamo šta ćemo. Ovo već postalo katastrofa i mi ćemo da objavimo i slike te kuće devastirane koje smo navodno trebali dobiti na čuvanje, na korištenje, koja nema ni stolarije, ni kupatla, ni namještaja, ni ništa. Ali nama bi to dobro došlo. Samo da nismo pod vedri nebo, šta sad radimo, da okrenemo s djecom pod šator u parke, ja ne znam kud da okrenemo, jednostavno da napustimo ovu državu, da se iselimo jednostavno iz ove države, jer pošto od nje nema nikakve pomoći za višečlane porodice, jednostavno gluvi su na ta pitanja. Bukvalno gluvi. Eto, to bi bilo to. U parku ispod šatora. Dobro, čekaj. Smio.